Dobrodošli u naš novi video. Danas šećući gradom došetali smo do trga Cvjetnog trga ili trga Petra Preradovića. Da. I vidjeli kako ljudi pale svijeće i zapitali smo se šta je to. Pogledali smo pod spomenik, zapravo bila je naslonjena jedna, vidjet ćete ovo kao spomen na to što se desilo zapravo. To, i onda smo potražili po internetu i vidjeli zapravo u stvari što, zapravo i bilo je rečeno i na televiziji i vidjeli smo na, da, kao a veliki pokoj u jednoj školi u Beogradu osnovnoj. Tako je. Jedan učenik osnovne te osnovne škole je ubio 8 djece i za one koji ne znaju o čemu se radi i zaštitara te škole. Da. Zapravo mi smo kao... A to je kod nas organizirala inicijativa Zagreb te zove. Da. To paljenje svijeća i tiho sjećanje na djecu. Tako je. Mi smo se pridružili ovoj akciji i vidjeti... I zapalili smo isto tako... Evo, pričati. Da. Mi smo se pridružili ovoj akciji. Nažalost, desilo se tako kako se je desilo. Jer, eto, žao nam je, mi smo uz sve te roditelje i iskrena naša sućut u ime kanala Ekopar Ljubav. Eto, mi kao sa Zagrebom smo se udružili, eto, zapalili smo lampion, gdje ćete vi vidjeti i sami moju suprugu gdje pali lampion, ja nisam, ja sam snimao i vidjet ćete okolinu kako je uređena i bit će minuta šutnje za sve stradale u toj školi. A mi se vidimo u našem redovnom... A to tamo je bilo puno svijeća i to je zapravo pred crkvom, pravoslavnom crkvom ovoga, se pale svijeće u spomen na tu djecu i tog čovjeka koji je napravio tu tragediju. A mi se... Ne, napravio tu tragediju, nego koji je bio zaštitar u toj školi. Tako je. A mi se vidimo u našim redovnim videima. Pozdrav. Pozdrav. A što ne daj palit? Ma da si. Eto, u džepu ti je moje. Tu ti je. Piše kaj. Jel piše kaj? Piše. Evo ti... To je 3.5. bilo. U slijedi.